U Koprivnici je osnovana udruga liječenih i oboljelih od hepatitisa. Riječ je o infektivnoj bolesti jetre kojom je samo u Podravini i Prigorju zaraženo oko 1000 ljudi. Problem je što samo njih 20-ak zna da boluje od hepatitisa. Važnu ulogu u ranom otkrivanju te bolesti trebale bi imati preventivne akcije koje će organizirati udruge Hepatos u svim gradovima Hrvatske. Jesam li ja broj 12? Slogan je u kojem se upozorava da je svaki 12. stanovnik u svijetu zaražen hepatitisom. Hepatitis je dugotrajna bolest koja se može razviti i 20 godina nakon zaraze. Vrlo jednostavno može se otkriti brzom pretragom krvi. Bolest dugo ne daje nikakve simptome, rekla sam, znači pretpostavljamo negdje u Hrvatskoj da ima oko 60.000 zaraženih osoba, a svake godine se u Hrvatskoj liječi negdje između 300 i 400 osoba. Znači mi pretpostavljamo da imamo još jedan veliki rezervoar ljudi koji ni ne znaju da su zaraženi. Najvažnije je bolest dijagnosticirati što ranije jer je mogućnost izlječenja velika. U protivnom bolest završava cirozom jetre ili karcinomom s velikom smrtnošću. Naša prva akcija će biti besplatno testiranje branitelja Domovinskog rata koji su svakako najrizičnija skupina koja je podložna zarazi. Do 1993. krv se nije testirala na hepatitise, pa su u rizičnoj skupini i svi koji su do te godine primili krv. Može se zaraziti i spolnim odnosom sa zaraženom osobom. Liječenje je skupo, po pacijentu iznosi između 70 i 100.000 kuna. Pokriveno je obveznim zdravstvenim osiguranjem. Jeste li baš vi broj 12, možete otkriti nakon uputa s besplatnog telefona.